Dragi moji petaci, eselam aleikum i dobar dan. Na današnjem nastavnom satu govorit ćemo o pisanju i izgovaranju riječi koje se završavaju na je i ije, pisanje glasova č i ć. Izgovor i pisanje riječi koje se završavaju na je i ije. U prošlosti našeg jezika imali smo više samoglasnika nego li ih imamo danas. Jedan od njih bio je samoglasnik jat. To je glas, odnosno grafem iz staroslovenskog jezika i od njega smo dobili tri potomka. Ije, e, i. Budući da je bosanski jezik ijekavskog narečja, govorimo i pišemo ije. Je i u nekim riječima je i e. Osnovno pravilo je da, ako riječ izgovorena ijekavskim ili ijekavskim narečijem ima dug izgovor, pišemo i izgovaramo ije. Dete, dijete, mleko, mlijeko, lepo, lijepo. Ako riječ je kratkog izgovora, piše se je. Vetar, vjetar, deteta, djeteta, pesma, pjesma. Od ovih pravila izuzimamo riječi koje imaju osnovu. Mjera, mjesto, sjesti. U genitivu množine također ne pišemo ije, već je. Vjera, vjera. Mjera, mjera. Smjena, smjena. Nedjelja, nedjelja. Pisanje glasova č i ć. U sljedećem tekstu pravilno ispiši glasove č i ć. Dopuni riječi sa č, ć, ije ili je. Dopuni ove rečenice tako da od riječi u zagradama ispod crta napraviš potrebne oblike. Pazi na pisanje riječi koje sadrže č i ć. Hvala na pažnji.